Evo, jutro. Ajde, skuvala sam kavu. Dođi odmah. Baba, ja tebe odmah čim prepnem kozu. Da se nisam u tebi rodila. Da se nisam u tebi rodila. Smiljan, Ličko selo u podnožju Gorostasnog Velebita. Zaseok Bogdanići, rodna kuća našeg naučnika Nikole Tesle, koji se tu rodio 10. jula 1856. godine kao četvrto dete srpskog sveštenika Milutina Tesle i Đuke Tesle, rođene Mandić. Kompletan kompleks memorialnog centra obnovljen je 2006. godine povodom 150 godina od rođenja našeg naučnika. Sve je urađeno kao i nekada. Tu je štala sa koje Nikola još kao dete skočio sa kišobrana. Memorijalni centar zamišljen je da objedinje više disciplina, znanost, umjetnost i turizam, te da okuplja različite tipove korisnika, od djece predškolskog uzrasta, školske djece, studenata, preko lokalnog stanovništva, turista, teslenih fanova, umjetnika, medijskih znanstvenika itd. Memorijalni centar u memorijalni centar uloženo je mnogo financijskih sredstava i izgrađen je u rekordnih 55 dana. Postao je jedna nezaobilazna meka brojnim posjetiteljima, što domaćim, što stranima. I dalje ćemo nastojati ulagati mnogo u tu destinaciju, evo, koja je upisana velikim slovima na turističkoj karti Hrvatske. Evo, i sama brojka govori o posjećenosti, gdje svake godine posjeti ih negdje od 20 do 25 tisuća posjetitelja. Tesla kuća izgleda kao iz Teslinog vremena, znači sve je fino obnovljeno, uređeno vanjskim izgledom, ali u nju je stavljen multimedijalni postav. To je bio prvi projekat 2006. na području Hrvatske, a čak koliko mi je poznato i dalje. Znači, kuća izgleda kao i prije, ali unutra je sva ta tehnika i tehnologija koja opisuje život i lik i djelo Nikole Tesle. Imali stranaca? Da, kako imamo negdje oko 15% godišnje stranih posjetitelja, dok najveći dio čine posjetitelji iz Hrvatske. Ovo je 10 puta umanjena verzija Teslinog ispitnog laboratorija koji se nalazi u Colorado Springsu. Tesla je tamo boravio ukupno 6 mjeseci, 1899. i 1900. godine, i tamo je vršio eksperimente na bežičnom prenosu energije i frekvencijama struje. Te uređaje izvodio uz pomoć uređaja koje zovemo Teslina zavojnica, odnosno Teslin transformator. Mi ovdje imamo Teslin transformator od 1.000.000 volti i posjetitelji uz pomoć neonskih lampi koje drže u rukama mogu vidjeti kako energija, odnosno frekvencija struje, prolaze bežično zrakom kroz naše tijelo i pale te lampe koje onda svijetle bez žice. Šta to što najviše impresionira posjetioce ovog memorialnog centra? Pa, meni je teško reći što druge posjetioce najviše impresionira. Ja ću vam reći u jednoj riječi što smo zapisali, evo sad malo prije, u knjigu dojmova koja je tamo u rodnoj kući Nikole Tesle. Ja sam napisao samo jednu riječ, fascinantno. I mislim da sam time pokušao reći sve ono što sam u tom trenutku osjećao, jer ovo je apsolutno jedan svjetski vrijedan prostor. Riječ je o čovjeku koji je apsolutni genije, dakle, bez imalo dvojbe, i meni koji sam tehnički apsolutno nepotkovan je teško govoriti bilo o čemu konkretno. Međutim, imam upravo dojam da sam se sreo sa jednim značajnim dijelom svjetske povijesti. I vjerujem da i veliki dio ljudi koji tu dođu će se na isti takav način osjećati. Oh,
hramu svetih apostola Petra i Pavla u Smiljanu. Ovaj hram sagrađen je daleke 1765. godine. Nažalost, u Drugom svjetskom ratu do temelja je porušen. Ovo danas što vidite zidano je 1986. godine i opet kažem, nažalost, 1991. godine, 1995. godine, u proteklom ratu ovaj hram je opljačkan i ponovo devastiran. Obnova je bila u proljeće 2006. godine, kada je bio jubilej rođenja Nikole Tesle. Istorijat ovoga svetoga hrama utoliko je bogatiji kada znamo da je upravo na ovom mjestu gdje mi stojimo kršten i miropomazan Nikola Tesla 1856. godine. Rođen je od prote oca Nikole, to jeste njegovog oca Milutina i majke Đuki. Vrijedno je naspomenuti da je u njegovoj familiji sa očeve i majčine strane bilo preko 56 sveštenika. Ova parohija bila je živa sve do 1941. godine, kada hram biva porušen i mnogi parohijani iz Smiljana su poubijani i sa južne strane ovoga svetog hrama nalazi se masovna grobica preko 530 osoba koje su tu sahranjeni, to jeste 126 prezimena. U bivšoj državi ova parohija, tako reći, nije bila niti aktivna. Znači, sam podatak da je crkva zidana 1986. godine, odmah saznajemo da je, tako reći, crkva i parohija bila mrtva. A po Tesli najviše si znana. Samo 50 km dalje u opštini Gračac, u selu Tomingaj, zaosek Madići. Rodna je kuća majke Nikole Tesle Đuke, orušena, zarasla u šipražje, zaboravljena od svih i pretvorena u štalu. U ovoličko selo Srbi se sporo vraćaju. ...139 bilo domaćinstva prvog rata, a sad ima 15-ak, a dobili smo struje, 11 godina bez struje smo bili. Bili u mraku Nikole Tesle majke, gdje se rodili, bio mrak. I ovaj, dobili smo struju, mjesec dana ima. Tekar. Kako je protekao život bez struje ovdje u teško, planinama? Teško. Jer šta moraš paliti svijeću, ne mereš ništa drugo činiti, ma ni hranu ostaviti, ma ništa. Prošećete li po neki put do kuće od majke Nikole Tesle? Prošećem svaki dan. Odem tamo. Ali tamo nema što vidjeti. Kad je sve uništeno, sve poništeno i tako. Odem tamo svaki dan. Obnove nema u toj kući? Nema obnove, a trebalo bi to obnoviti čak i da budu i donacije i svašta. Jer to bi dolazi tu svak da vidi. Kad bi to bilo sređeno. Tako nema što da vidiš. Jer ipak ona majka... Da, da, majka velikoga naučnika koji je za sav svijet. Nalazimo se u Deringaju, pored ruševina crkve Svetoga Đurđa, koja je srušena početkom Drugog svjetskog rata, i nalazimo se pored mjesta na kome je sahranjen otac i djed Tesline majke Đuke. Nažalost, i crkva i ovo mjesto gdje su grobovi danas je u vrlo tužnom stanju. Crkva ni od Drugog svjetskog rata nije obnovljena, a vidimo da grob oca od Tesline majke Đuke je srušen. Ne znamo da li je ovo ljudsko djelo ili je u pitanju nevreme. Ali u svakom slučaju čini se da bi bilo, da je došlo vrijeme da se i crkva i ovaj grob obnove. Naime, poznato je da je Tesla rado dolazio kod svoga ujaka Tome Mandića, koji je bio paruh Zrmanjski i Gornje Gračački, a prije toga bio je vojni sveštenik u Kotoru i Dubrovniku. Isto tako i njegov tada pradjed, koji je isto ovdje, pored ove crkve, bio paruh Gornje Gračački, što znači da se radi o jednoj porodici koja je bila vezana uz sveštenički poziv i bilo je naravno i za Nikolu Teslu određeno da i on nakon završene škole krene tim putem. No, poslije jedne bolesti, Tesla je zaista tražio
da ga oslobode toga i roditelji su to učinili, tako da je on otišao i završio najprije tehničke škole u Gracu, a onda poslije toga živio i radio u Budimpešti, pa onda u Pragu, da bi 1894. prešao ocean i otišao u Ameriku. Poznato je da je Tesla dva puta dolazio u svoj zavičaj poslije smrti svoje majke Đuke, 1898. i 1900. te kada im je podigao i spomenik u groblju Jasikovac u Gospiću. Poslije smrti 1943. urna s pepelom je prenešena ovdje u dogovoru sa njegovim nasljednikom i rođakom Savom Kosanovićem i sahranjena je u muzeju Nikole Tesle u Beogradu. Pokrenuta je inicijativa u posljednje vrijeme da ta urna nađe svoje mjesto pored hrama Svetoga Save, ali ta inicijativa još uvijek nije realizovana. Sam Nikola Tesla dosta puta je isticao da je jako blizak svoje majci, da svoj pronalazački genij i svoje fotografsko pamćenje naslijedio svoje majke. Isto tako, dosta često je spominjao da mu je žao što njegova majka nije imala mogućnost školovanja. Nikola Tesla u svom djetinjstvu često je dolazio baš ovdje u selo Tomingaj, u selo Deringaj, kod svoga djeda i svoje bake. Igrao bi se ovdje na ovome platovu ispred crkve i ovdje, baš kod ove mlinice, imamo saznanja da je dobio prve vizije koje je kasnije u svom životu sproveo djela. Mi smo ove godine došli na ideju da pokrenemo projekat pod nazivom Memorijalni centar Đuka Mandić, majka izvor genijalnog uma. U tom projektu pokušavamo obuhvatiti obnovu kuće u kojoj je rođena majka Nikole Tesle, crkvu u kojoj je služio djed Tomo Mandić i njegov otac Nikola Mandić, gdje su ovdje grobovi, i mlinicu koju smo uspjeli obnoviti u jednom dijelu kroz Ministarstvo kulture prije par godina. Meni, kao načelnik općine i kao čovjeku koji živi ovdje u općini Gračac, jednoj od najvećih, u stvari najvećih općini u Republici Hrvatskoj, dosta teško pada činjenica da danas, u 21. stoljeću, 2012. godini, 60 porodica nema priključak električne energije, a sela nemaju gradsku rasvjetu. Što nemogućnost podrške mreže, te nemogućnost financiranja općine Gračac, koja dosta teško stoji financijski. A svi dobro znamo da Amerika, Europa, Australija, svi svijetle, a općina Gračac, koja je dala majku, a ta majka rodila najvećeg izumitelja, koji je baš to i izumio tu električnu energiju, živi u mraku. Lički oj kan, lički oj kan, lička, razga. Srbi povratnici u ova lička sela žive isključivo od poljoprivrede i uglavnom stočarstva i penzija. Privreda je ovdje zamrla još početkom 90. godina i u protekle dvije decenije sve stagnira. Od čega ljudi, povratnici, žive ovih što je 15. E, a oni žive, to ima ljudi koji drže veliku stoku po 300 ovaca, krava do 20 i tako i žive, a mi držimo samo jednu kozu, zato smo stari ljudi i tako, imamo samo za vareniku. Ima li šanse za naše ljude, povratnike, da se vrate na svoje ognjište? Pa ima, da su, rećemo, mladi ljudi da se vrate pa da zametnu stoku, pa da rade u stoci, da žive o njoj i tako. Je li to teško ili naporno? Naporno. To je naporno dosta. Nije to lako. Ovdje su zime strašne. Velebit je pa više vas. Jest. Strašne zime. Zimus je bila veliki snijeg ovdje. Koliko padne snijega i kolike su temperature u prosjeku znaju pasti? Pa znam. Da, zimus je bila velika temperatura. Mislim, studen, smrzavalo sve.
čak neki janjci u ovome našem komšiji vođe kare smrznu se, znaš. I tako, bila opasna ove godine zima. Kakva će biti sad u buduće, a vidit ćemo. Ko su ljudi povratnici koji se danas vraćaju ovdje? Od sto mlađi, stari? Ne, stariji ljudi, to s većinom. I tako, i neki se vrati, rećemo i mlađi uzanji i taj, onda lijepo i živi, zametno u veliku stoku. A boga mi stariji ne mogu da drže, ko smo držali prvo. U čega stariji ljudi žive danas ovdje? Pa teško, ima nešto mirovine, ali to mala mirovina i tako, nešto sitno se drži. Lišo, ljubo, odadamo, ljubo, tmaca, tr. Ođe, ljubica, ljubica, tmaca. Vratio se sam ja 10 godina i zametio sam ovce, čuvam ovce. Kako kad, neka smire, nekad i nisu, nije to lak posao. To je dosta naporno. Ajde, ko mlađi je taj, da, ko stariji, boga mi nije. Koliko imate ovaca? 200. 200 ovaca imam. Pa ima li problema oko prodaje jaganjaca? Ima li problema? Pa boga mi, ima, kako kad nekad, ova godina bila sušna, loša je bila ispaša, bilo suvo. Pa smijanci malo zakasni, nisam tako porasli. Još nema i vage, kila. A možete li prodati gdje je vaša jaganja? Može, ide u Zadar, idu. Pošto se jedno jagnje danas ovdje prodava? Po 650 kuna, 700, tako kad. 100 evra? Ma da, tako. Manje, nešto manje. Ko se s vama vratio još ovdje? Ja i sin vratio sam se. I još ima tu u selu naroda vratilo se. Slabo se Srbi vraćaju? Slabo. Neki s našoj Srbiji da poslije se rade. Neki stvari spomrli tako. Nema. Šta je vaša poruka tim ljudima što se nisu vratili? Pa ja poruku, ja ako se hoću da vrate, a oni neće se vraćati tamo, računaj da bolje žive. Neće da čuvaju ovce, spremiti se teško čuvati ovce. Spremiti im seno, spadna je velik snijeg zimi. Treba spremiti ovcama. Može li se živiti od ovoga posla? Pa može, ko ima preobudu radi, ima dvoje troje naroda. Ko više naroda, može. Imate li babu? Nema, umrla. Nema, ja nas dva sami. Treba mali sin da se ženi, a neće niko čuo ovo sve mlade cure, neće stuju. Neće. Može se vrati, neće. Iako se od toga posta jako lepo živi. Ma moram živit se do prava ženska, do mali se oženi. Moram ga bi živit dobro. Bi mogao živit, bi lijepo se živi. Moram se živit. Da radi neki drugi posao, bi se lakše oženio. Onda bi, da. Onda bi cijele, kad bi živio grabno, onda bi došlo svaka. Onda bi. Ovako ovo se neće, cijeli dana čuo ovo za nas. Neće, mlade cure. Ove djevojke mlade neće. Neće snajke u čobani? Mamo kakvi, ko star, ja sam navika već 70 godina meni je. Ja sam čuvao stok uvijek, bio sam stočar. Ja sam prvo rata držao 20 krava i 200 ovaca isto. Sa krave nema komusti. Ja bi sad držao krave, ja volim krave. Ali ne mogu da išle da muze mi. Ja sam prije muzeo krave, rukno. Ali sad sam imao muzili da sad muze. Nakon 17 godina boravka u Srbiji, vratila sam se u svoj rodni kraj i svoje kuće. Tamo nisam imala kuće, nisam imala stana, nisam imala zaposlenje i odlučila sam na povratak. Eto, sad sam u svojoj kući, imam nešto malo ovaca, od toga se živi, mada posla nema ni tu. Babu da bu da bu da diririri babu da bu da bu da diririri babu da bu da bu da diririri babu. Veliki broj porušenih srpskih kuća obnovljen, ali povratak još uvijek nije moguć jer nema posla, a i za nabavku stočnog fonda treba posjedovati neku ušteđevinu koju retko ko ima. U selu Srp asfaltiraju se ulice i život se polako vraća. Vratio sam se u Srp 97. koncem 97. početkom 98. godine. Evo, kuća je bila devastirana sva, sad je obnovljena samo za jednu osobu. Ostale osobe, još imam tri člana koja nije ušla u
u obnovu. Zato živim u Srbu. Od čega živite? Živim, imam malu mirovinu, imam oko 900 kuna. Konačno nam je sada nakon 40 godina došla ulica i evo je danas asfaltiramo, tako da smo barem u tome jednom pogledu sretni i zadovoljni. Šta za vas znači ovaj put? Pa znači puno, jer je mnogo kuća koje još nisu, nisu povratnici vratili, ali ja mislim da će se vratiti, tako da bi, da, da bi put prošao i imao jedno značenje. Kako se danas živi u Srbiji? Pa mogu vam reći da se živi teško. Malo su penzije, nema posla, imamo mnogo, jedno 50-60 mladi ljudi nemaju gdje raditi. Od ovo što imaju zemlje, to je, nije to neka zemlja, naravno da se može od toga živjeti, tako da se teško živi. Porodica Lajić u selo Netak je vratila se 2002. godine. Otac, majka i dva sina. Na početku se bavi stočarstvom. Uz pomoć oca, uz pomoć majke, uz pomoć brata, uspjeli smo kupiti još jednu kuću, obnoviti staro ognjište, staru kuću, renovirati je 90% od svojih sredstava i svoje zarade, nekih 10% od državne institucije koje su pomogle prilikom, znači, obnove što je država pružila. U prvim danima povratka, znači, to su bile od 98. do 2002. godine, kad je bilo zaista teško i trebalo se boriti oko svega. U današnje vreme uopće nije teško, može se normalno živjeti, normalno komunicirati, može se jednostavno zatražiti bilo kakva pomoć. Ima dosta državnih institucija i stranih institucija koje mogu da pomognu prilikom, znači, nekoga oporavka i kretanja u neki normalan život. Tako da nije, jednostavno nije teško. Treba samo imati dobru volju i moralnu činjenicu da možeš da kreneš u nešto, znači moraš biti svoj da bi nešto postigao. Dosta se treba toga odreći, međutim, isplati se sve. I kada smo pomislili da ćemo na putu kroz Liku družiti se samo sa starijim povratnicima, na sportskom stadionu Gračacu slika koja ipak uliva nadu. Na desetine mladih Ličana, budućih fudbalskih nada na treningu. Treniram u Velebitu, NK Velebit Gračac. Imam 10 godina i igram za NK Zadar. Ja sam Đuro Đekić, imam 7 godina, treniram za NK Velebit Gračac. Igram u Zadru i volim nogomet. Nogometni klub Velebit u Gračacu je jedna od najsvjetlijih točki s obzirom da okuplja veliki broj članova, promiče sport, kulturu i sve ono što bi trebalo da mlade ljude maknu sa ulice, sa ceste i da ih orijentira više na sport i na rekreaciju. Planovi? U budućnosti planiramo što više proširiti, znači da još bude više djece, s obzirom da imamo čovjeka koji je prošao i prvu ligu i ima međunarodno iskustvo, to je Zoran Vujčić koji nam je voditelj škole, a nadalje uz sve uzraste imamo pojedinačno svakog trenera koji radi sa njima. Pesma je oduvijek okupljala Ličane i sam Nikola Tesla, ma gdje god bio, na kom delu sveta, uvijek je rado slušao izvornu ličku pesmu Ojkalicu, baš kako danas neguju i Ličanke iz Gračaca. Nove prilike stvaraju i nove tekstove, tako kad gostujemo po nekom selu, uvijek na kraju pododamo neki adekvatan tekst vezano za to selo. Naše žene jako lijepo pjevaju, a
cilj nam je promovirati, ali i natjecati se. Tako smo se natjecali svake godine na Strmici, na 16. sjelu ženska grupa je pobjedila, a tako i ove godine na 18. Isto tako nam je jedna žena iz grupe pobjedila kao Prelja. Cilj nam je natjecati se, pokazivati, otići na smotru folklora, ako uspijemo ove godine, to jest sljedeće godine, ćemo biti i na smotri folklora u Zagrebu. Uglavnom, u ovom dijelu Like, pa čak i Dalmacije, nema sajma da mi ne gostujemo. Ko je sastav vaše pjevačke grupe? Ko su žene koje su sastav? Tri žene su iz Gračaca. Uglavnom su to žene, kao što vidite, neke srednje dobi. Imamo dvije žene sa Udbine. Žene koje su isto tako kao i ja i svi članovi te udruge vezani sentimentalno i zato toliko volje i rada posvećujemo ovoj udruzi i ovom načinu pjevanja i prezentiranja. Za mene je pjesma nešto veliko, jer ja sam inače od malih nogu voljela da pjevam ne samo izvorne narodne pjesme, nego u globalu sve. Pa između ostalog i zabavne. Ličanka sam, govor me odaje, pogovoru svak me prepoznaje. Ličanka sam, govor me odaje, pogovoru svak me prepoznaje. Želim da pozdravim. Radnica! Od 10 čekamo celo jutro.